Buša je izvorna pasmina područja Dinarida, koja je sve do prve polovice 20. stoljeća činila okosnicu govedarske proizvodnje. Na područje današnje jugoistočne Europe došla je prije više tisuća godina i u suživotu s ondašnjim stanovništvom proživljavala društvena, gospodarska i socijalna previranja. Malo je pisanih tragova o tome kako je onodobna buša izgledala. Prvi detaljniji prikaz buše, odnosno ilirskog goveda, datira iz 1895. godine, gdje se opisuje kao malo govedo, gotovo uvijek jednobojno s karakterističnom svjetlom, a kod svijetli goveda tamnom prugom na leđima. Ishodište ove pasmine je izvorni oblik goveda Bos brachyceros europaeus, unutar kojeg se profilirala još prije 6 do 7 tisuća godina. Onodobne velike migracije naroda podrazumijevale su i premještanje pasmina goveda. Prateći se obe stanovništva, buša se s područja Bliskog istoka proširila i na područja jugoistočne Europe, uključujući i dijelove današnje mediteranske i gorske Hrvatske. Što se tiče same buše, možemo reći da ona datira ovdje tisućljećima. Vjerojatno je buša preko, znači možemo reći prostorima od Turske preko Grčke i prostora jugoistočne Europe doprla i do naših područja i tu je nekako se zadržala i tu je ostala. Jasno da je ista ta buša ostavila utjecaj i na druge populacije susjednih goveda, možda čak i na alpska goveda, ali o tome nemamo dovoljno informacija. Područje Zabiokovlja interesantno je što je ono stoljećima živjelo od ove planine. Kad uzmemo u obzir da je stočarstvo imalo prednost za preživljavanje, onda možemo reći da je svaka obitelj imala negdje otprilike 10 do 50 grla sitne stoke i od 2 do 5 komada krupne stoke. Od sitne stoke ovca i koza, od krupne magare, krava buša, konj i tako dalje. Jedna kuća tu nije bilo, je 20 i nekoliko kuća, ni jedna kuća nije bila koja imala ili jednu ili dvije krave. Ej, drag milo, leo, ja njemu ni. Dosta je ljudi se posvetilo, bilo bušano i poštivalo. Ja znam jednog mog prijatelja u Bosni. On ima velike konje i bavio se kirijom, ali nije tio nikakva nego bušu. Ja mu kažem, Ilija, zašto držiš ovima? Ne, Andrija. Boje na svitu i nema. Ja sam zadovoljan, ja volim litar mlika od nje nego od one druge dva. Zbog promjena u proizvodnim sustavima i porasta stočarske proizvodnje u prvoj polovici 20. stoljeća, buša se karakterizira kao nekonkurentna pasmina, koje ne može udovoljiti zahtjevima uzgajivača i trkom za profitom. Zakonom iz 1908. godine propisano je da bušu u kraškim predjelima treba pretapati čistokrvnom oberintalskom pasminom. Taj trenutak je početak sustavnog pretapanja buše, kao i početak njenog postupnog nestanka kao čiste pasmine. Buša je gotovo do sredine 20. stoljeća, ali i cijelo 19. stoljeća i ranije bila dominantna pasmina na ovim područjima. Međutim, ono što se je dogodilo u 20. stoljeću značajno utjecalo na njenu populaciju. Naime, dogodila se kao prvo industrializacija, globalna industrializacija ukupne proizvodnje, pa tako i poljoprivredne proizvodnje, gdje buša jednostavno tijekom 20. stoljeća nije se uspjela prilagoditi po svojoj proizvodnosti, znači farmeri, odnosno seljaci, tražili su proizvodnje govedo i u biti ono što se dogodilo je da su se odlučili da im je brži put uvesti inozemna goveda koja su već bila dosta selekcionirana na visinu mliječnosti i na veličinu okvira, nego baviti se selekcijom za razvoj vlastite buše. I dogodilo se ono što se dogodilo sa mnogim autohtonim pasminama diljem Europe i svijeta, to je da su one jednostavno počele nestajati, iščezavati s naših prostora. Tako da je ona u kraju 20. stoljeća gotovo dočekala u jednom stanju da nismo znali da li je više uopće imamo ili nemamo. Znači nismo znali uopće koliko nam je grla preostalo, samo se nagađalo.
No, slijedom naših aktivnosti, znači ne samo fakulteta, nego ukupno društvo, odnosno cijele Hrvatske, koja je krajem 20. stoljeća počela voditi jednu sustavnu brigu o svojim autohtonim pasminama, početkom, znači prije 10. godina, početkom 21. stoljeća, isto tako pokrenut je jedan projekt inventarizacije stanja goveda na terenu, gdje smo zapazili da imamo buše i tako možemo reći da negdje 2003. odnosno 2004. obilježeno je prvih nekih 40 grla buše i to je zapravo, tih 40 grla je zapravo preostali materijal od ukupno nekoliko stotina tisuća goveda koja su evo, početkom 20. stoljeća nastanjivala te kraje. Srećom, buša se zadržala u gorskim i mediteranskim selima, uglavnom prometno slabije povezanima, radi čega je bila zapostavljena u pogledu selekcije i primjene umjetne oplodnje goveda. Program sustavne zaštite buše u Hrvatskoj pokrenu 2003. godine, te je buša uključena u nacionalni govedarski uzgojni program, te je temeljem istog programa zasnovano uzgojno udruženje uzgajivača buše. Imao sam veliko stado ovaca, onda sam imao zdravstvenih problema, operirao sam kičmu, morao sam ovce prodaj, bilo mi nezgodno hvata, klas, sve te posle radi. Ej, moj dragane, oči ti zele. Taman je i počelo na nivou Hrvatske projekt zaštite buša. Ja o tome nisam ništa znao, ali mi smo imali tu profesora Pava Caput koji iz našeg kraja tu iz Konavala i njegov tadašnji asistent, a danas glavni profesor Ante Ivanković. Oni su tu bili na terenu. Htjeli su da se zaštiti buša, da se vidi gdje ima nekakvih krava koje su još u tipu buše. I ja sam kupio 2-3, uglavnom tamo oko Žeževice, Trogrlići, iz onog kraja sam uglavnom vaše županije pronašao, doveo i nisam ni očekivao da ću da ću doći do tako velikog broja. Bušovanje jedno, kao što vidite, sami malo u govedu. Ej, voli na nekoga javo. Počeo sam uzgajati buše iz čiste ljubavi prema tim izvornim i zaštićenim autohtornim pasminama. Sam počeo uzgajati buše i želje da uzgajam goveda, jer sam uzgajao konje i konji su mi velika ljubav, ali nisu toliko ekonomski isplativi, pa sam počeo uzgajati buše i prvenstveno radi te neke ljubavi i ajmo reći ekonomske isplativosti, jer je buša govedo koja je idealno prilagođena uvjetima podnevlja terena ovih Dalmatinske zagore i do planina. One velike krave, one ovdje ne podnosu naš teren. Ni pavci im pucaju, ne mogu odat, a onda oni su od velikog troška, od velike hrane. Lašnije rani dvije buše, nego onu jednu veliku. Jer ova buša pase, ona je slična kozi. Ona hoće i grma i paze, i onda u malu škrapu gdje su kamenja. Ona uđe svakdje i to pokupi. Sve ne bi čovjek ruku. Predio ispaše bio je na cijelom području od početka Dubaca pa sve skoro tamo do Neretve. Početkom 6. mjeseca tada bi se stoka iz staja, iz domaćinstva tjerala u planinu. I naime, amo su gori bile ove staje, skloništa, planinarske kuće, gdje su pastiri, gdje su žitelji morali nadzirati stoku, iskorištavati, muzeći mlijeko, praveći sir. Uz to su pripremali zimnice, žela se je trava, jer ove šume koju sada gledamo, Bjelogorice, skoro do 900 metara nije bilo ništa, to je bio čisti teren, ispaše, a što je bilo još najzanimljivije, bilo je dosta ljekovitih biljaka, trava, tako dalje, tako da je bilo i pčelarstvo jako razvijeno na ovom području. Bušovanje govedo to koje praktički ne traži samo pašnjake, samo razlogljike pašnjake, ništa drugo. Onako će vam sve dati, znači i mliko, i meso, i kožu, i sve možete tu iskoristiti, samo trebaju pašnjaci. Samo znači što više što razlogljivih pašnjaka. To je govedo, po meni, jedino govedo koje je za Dalmaciju, za Liku, za naše otoke, koje tu može opstati, tu može proizvoditi s minimalnim inputima.
Znači, minimalna su ulaganja u proizvodnju, minimalna ulaganja praktički u lijekove, u bolesti, toga ništa vam nema. To je pasmina koja je otporna na parazite, na vremenske uvjete, na ona ista na plus 40 i na minus 20. Ona živi, ona se teli, ona odgaja tele, ona napreduje, ona proizvodi, ona vam daje. Ona će vam ostati živa na granju, na lišću, cijelu zimu. Ona će ostati bez 15 dana ljeti bez vode, ona će ostati živa. To, mislim da je to nešto što je, na čemu se nije radilo. Mislim da je to nešto, buša je nešto na čega što je se pokušavalo godinama od 50. godina naprijed pretapat u nešto novo, u nešto bolje, ali ništa to nije uspjelo. Buša je najprihvatljivija za ekološku poljoprivredu, jer ona je, kako vidite, ona brdo pase, ona brsti, bilo u kamenjaru, bilo u šumi, i onda ako imate veći broj, ako možete plasirati to meso kao ekološko po skupljoj cijeni, onda možete i ima nekakav značajni prihod. Uz to, jako je potrebno, što za sad su samo nekolicina riješila, potrebno je imati velike površine pašnjaka. Najrentabilnija je buša. Buša ide u pašu, u bjekovu, napasa se i donese 4-5 litara mlijeka. A od ove velike što je ja uštali rani, ja ga tribam kupit. Njoj triba i mekinje, i prekrupa, i sjeno. Ja ovom ništa. Ovu kreniš u planinu i ona iđe. Ona sama sebe rani. Dovozili su junce iz Hercegovine, one zelene, od Gackoga. Iz Gackoga one zelene junce pa su križali sa bušom, pa su se dobivale kvalitetnije zelene krave i bile su malo veće, teže i proizvodilo je se viša količina mlijeka. Jer bila je tada ko neko vrsta takmičenja između seljaka, čija krava daje više mlijeka. To je se natjecalo. Oni nisu gledali tada na kvalitetu. Kvaliteta je bilo opće mlijeko najbolji. I za njom onda odbuši. Ođe u mome kraju, vidite kako je ovdje okruženje, ođe nijedna druga pasmina ne bi ni mogla opstati. Razumijete? Naravno, mogao bi čovjek ima na vezu nekakve simentalke, ali opet one bi pojele sama sebe, jer ovdje nema, uopće ne postoji oranice gdje bi ti mogao proizvoditi svoju krvnu smjesa. Ideš to kupovat, znači skuplja pita nego tepsije. I onda logično da ona tu jedino može opstati, jer ona traži skromne uvjete i za to da skromno dava, ali malo i uzima. E sad, od tog skromnog što ona daje, to je vrhunski kvalitet. Bilo da je sir škripavac, bilo jogurt, bilo polutvrdi sir, to je ekstra kvalitet koji treba na tržištu brendira i kojeg se nadam da će neko cijeniti. Da će ga platiti ko što je već na cijeni paški sir. Tako treba bi alpari paškom siru, da bude sir od buše. Sir radim toliko često koliko imam količinu mlijeka. Ej, 3 puta na prozori skaka. Zavisi kad su mi krave u punoj laktaciji, zavisi kad su mi u suhostaju, zavisi od doba telenja, koliko mi telat oduzmu mlijeka, koliko ostavim za sirenje mlijeka. Tako da ima svoje vrijeme kad se u proljeće se više sir radi, više ima mlijeka, u jesen je već suhosta i tada sira manje radi. Radimo i više vrsta sira, a najčešće radimo škripavac. Škripavac se radi od, to je jednodnevni sir, od svježeg mlijeka. Doda se sirilo, malo se sačeka dok se ono dobije svoju strukturu, dok se on posloži, onda ga laganim pokretima, malo ga podgrijemo, laganim ga ne smije prijeći temperaturu koju ruke mogu podnositi, i onda ga skupimo, stavimo ga u sirnu maramu,
Ako ćemo ga jest odmah svjež, onda ga ne trebamo, samo ga skupimo toliko koliko treba da ga možemo posoliti. A ako ćemo ga sušiti, ako nam je sir za sušenje, onda ga moramo malo duže držati u presi i malo ga bolje treba tada posoliti. Od mlijeka, od buša, sir za kolače i za bureke, za pite razne, jako je ukusan. Za sve sireve vam treba i dobar recept. A najbolji recept kad onaj, za bilo koju vrstu sira je najbolji onaj koji su ruke navikle. Kako ruke nauče, to je to. Ne treba ni količina mlijeka, ni količina sira, ni ništa, već se naviknete koliko treba, šta treba i onda se to sve samo složi. To je najbolji recept. Mlijeka od buša, naš sir koji mi za sada radimo, najviše konzumiraju naši prijatelji. Obitelj, prijatelji, to još nemamo, ne radimo tako veću količinu da prodajemo, ali ga radimo za naše prijatelje, taj od srca i taj najukusniji. Završio studij u Zagrebu 2002. godine, vratio sam se u Hercegovinu i želio sam na jedan način ostaviti ili bolje rečeno sačuvati ono što je preostalo od naših autohtonih pasmina za buduće generacije. Tako da sam već 2003. godine počeo prikupljati te životinje, odnosno pojedine primjerke u tim selima po čitavoj Hercegovini što je ostalo. A onda sam sa nekolicinom svojih prijatelja, istomišljenika i profesora osnovao udrugu 2006. godine i 2007. godine počeli smo sa radovima na ovom prostoru ovdje što vidite. Ujedno ovaj centar i rezervat zamišljen je prije svega ali da bi se sačuvale te naše autohtone pasmine. Želio sam da jedno malo djelo ostane ovdje u selu odakle je i moj djed i otac i tako dalje, a ujedno Hercegovina kao regija nije imala ni jednu ovakvu instituciju, niti ima zoološkog vrta. I jednostavno promišljajući što bi dobro bilo evo sa strane struke da ostane ovdje na ovom prostoru, da ima jednu vrijednost, da se sačuva ta naša i kulturna baština i prirodna baština. I onda sam došao do ideje da se taj centar napravi ovdje i kao takav služi svrsi. Generalno globalno danas i u svijetu znamo da autohtone pasmine pa tako i buša imaju u sebi gene koji zasigurno imaju vrijednost i koji će osobito imati vrijednost u budućim razdobljima kad se pomalo svjedočimo mijenja i klima i mijenjaju se neki drugi okolišni faktori proizvodnje. Buša kroz povijest pokazala se kao vrlo otporna, adaptabilna i vrlo izdržljiva životinja, ali zasigurno ta sva svojstva može zahvaljivati i genima koji su ugrađeni u nju, odnosno koji su se u njoj nekako možemo reći ustabilili kroz protekle stotine i tisuće godina gdje je ona preživljavala u ovom dosta škrtom i surovom okruženju. Mi još uvijek nismo sigurni koji to geni jesu i gdje oni točno u njenim kromozomima jesu locirani. Ali budući da danas je dosta brzi razvoj molekularne genetike, pa čak i neki bikovi su već upućeni u jedan program potpune genotipizacije, ja vjerujem da ćemo mi u narednim godinama znati točno i određene gene koji su odgovorni za tu adaptabilnost. I možete zamisliti koja će to biti vrijednost u budućim vremenima, kad možda se promijeni malo i klima, a kad mi imamo te gene koji donose tu otpornost, izdržljivost i adaptabilnost, i možda ih budemo ugrađivali i danas u moderne, komercijalne, mliječne ili mesne pasmine, mi to ne znamo. I upravo je tu vrijednost te pasmine. Jer ti geni, kao jedan živi spomenik prirode, nastajali su kroz tisuće godina i evo, na svu sreću nismo ih izgubili. Projekt bi bio jedna jako dobra stvar radi promocije buše, radi promocije uzgajivača buše, radi promocije planine na kojoj se buša najduže održala Biokova i radi promocije i davanja primjera s mnogim mladim ljudima
da se u Hrvatskoj može uspjeti sa izvornim pasminama, da se od toga može živjeti, da se s time može raditi. Samo to vam treba biti i ljubav, i posao, i hobi, i život, ono, 0 do 24. Ali mislim da se s time može živjeti i može uspjeti. Želio sam da napravimo izložbu, jer ja sam se prije rata bio, bavio se uzgojem ptica i kanarinaca, dosta sam išao po izložbama i državnim i svjetskim i to sam želio postići i sa Bušom i bio mi je san da se organizira baš izložba Buše. I tako sam i organizirao tu prvu izložbu Buše u Zadvarju i nekako išlo, tad je put bio do Šestanovca samo, da mi odavle možemo doći do Šestanovca, ovi iz Grubišov polja, iz Like, isto tako nekakva nam ista relacija. Stočarstvo je dosta zahtjevan posao, ljudi nemaju vremena. Ma teško je izgubi nekome dan ili dva da ide na izložbu. I ljudi, jer jednostavno vi morate biti ujutro i najveće ako ne cijeli dan oko životinja. Mene možda razočaraju nekad stvari kao što su štete od vukova, kao što su neisplate poticaja, kao što su prazna obećanja, kao što su događaji, festivali, sajmovi i sve ostalo i poslije toga samo, eto, bilo nam je lipo pa se pozdravili. To malo ubije čovjeka, to malo mu vrati ga nekako, izgubiš volju par dana, ali opet kad se vratiš u prirodu, vratiš se kravama, opet shvatiš da je to ono, hello, pa na prirodi si, na suncu si, na... Je, to ima i dana kad je kiša, ima i dana kad je bura, ima, ali ima i dana kad uživaš. Iz današnje perspektive možemo reći kako je Buša ponovno važna pasmina. Ona je živi spomenik čovjekova truda i znanja uzgoja kroz protekla vremena. Buša je ukras naših pašnjaka i sela, izvor vrijednog mlijeka i mesa te rezervoar vrijednih gena, koji će biti sve važniji u vremenu koje je pred nama.